Račagrim, Grim, bajke, mudri ljudi. Jednoga dana neki seljak uzme iz zakutka grabovu batinu i rekne svojoj ženi. Katice, ja ću malko u svijet, vraćam se za tri dana. Dođe li trgovac da kupi naše tri krave, možeš ih prodati, no nipošto pošto ispod dvjesta talira, razumiješ li? Idi ti samo u ime Božije, odvrati žena. Već ću ja urediti kako valja. Da, ti, priklopi muž, ti si jednoć kao malo dijete pala na glavu i to ti do dana današnjeg smeta. Hoću samo da ti kažem, načini išli budalaštinu, naravnat ću ti leđa ovom batinom što je u ruci držim. Vjeruj da će ti leđa biti modra svu godinu. I on ode svojim putem. Sutra dan dođe trgovac, nije trebalo da se žena mnogo s njime pogađa. Kad je ogledao krave i čuo cijenu, lukavo će i odlučno. Platit ću, drage volje, toliko vam krave vrijede da ih brat bratu daje. Odmah ću i povesti sa sobom. Odriješi prijuze i istjera krave i staje. Kad je već htio na dvorišna vrata, dohvati ga žena za rukav morate mi prvo platiti 200 talira, inače vas ne mogu pustiti. Razumije se? Uznemiri se čovjek. Zaboravio sam novčarku. Ne bojte se, dokle ne platim daću vam jamstvo. Dvije ću krave povesti sa sobom, a treću vam ostavljam. To vam je dobar zalog. Ženi bijaše to jasno. Pusti čovjeka da sa svojim kravama otiđe i pomisli kako li će se Ivo radovati kad čuje da sam tako pametno uradila? Treći se dan vrati seljak kako je obećao i prvo zapita jesu li krave prodane. Da kako, dragi Ivo? Veselo će žena. I to kako si mi rekao za dvijesta talira. Jedva toliko i je vrijede, no trgovac ih je uzeo bez prigovora. Jesu su novci? Zapita muž. Novci, nemam novaca. Smete se, žena. Zaboravio je novčarku, ali će ih naskoro donijeti. Ostavio mi je dobar zalog. Kakav zalog? Uznemiri se muž. Jednu od naših krava. Neće je prije dobiti, nego li one plati. Ja sam pametno načinila. Zadržala sam najmanju. Ona najmanje jede. Muž se razljuti, digne batinu kao da će ženu prema svom obećanju izlemati. Ali se promisli pa će ti si najgluplja guska što se po ovoj zemlji gega. Žao mi te, a sad ću na glavnu cestu, pa ću tri dana čekati da vidim ima li još tko gluplji od tebe. Ako to uspijem, slobodna si. Ako li ne, onda treba da dobiješ svoju zasluženu plaću bez odbitka. Seljak iziđe na glavnu cestu, sjedne na kamen želeći da što dočekam. Opazi gdje dolaze taljige, u njima stoji žena, mjesto da sjedi na snopu slame što je kraj nje ili da ide uz volove. To je upravo kakvu tražiš, pomisli seljak te skoči i stane trčkarati pred kolima tamo amo kao da je šenuo pameću. Šta hoćete kume? zapita ga žena. Ne poznam vas, odakle ste? Pa ovo sam s neba. Odgovori čovjek, pa ne znam kako da se opet vratim, no biste li me htjeli odvesti gore? Ne, odlučno će žena, ne znam puta, ali kad ste već došli s neba, mogli biste mi reći kako je mome mužu, koji je već tri godine tamo, za cijelo ste ga vidjeli? Da kako, vidio sam ga, ne može svim ljudima biti dobro, čuva ovce i te mu drage životinje zadaju mnogo muke. Skaču po brdinama i tako zalutaju pustoši, on mora za njima da ih opet prikupi. Poderanje je da kako, naskoro će mu odjeća spasti s tijela. Krojača tamo nema, sveti Petar ne pušta nijednoga unutra, kako i sami znate iz priče. Tko bi to mislio? Začudi se žena. No, znate što? ću njegov blagdanski kaput koji još visi kod kuće u ormaru. Može ga tamo nositi. Budite dobri, pa ga ponesite sa sobom. To se ne može, prigovori seljak. Odjela se ne smiju nositi u nebo. Odjela se na vratima oduzimaju. Čujte, nastavi žena, jučer sam prodala pšenicu i dobila lijep novac. Tamo ga pošaljem, metnite ke u džep, neće nitka opaziti. Kad ne može drugčije, prenemagao se seljak, učinit ću vam ljubav. Pričekajte ovdje, ja ću kući po kesu i ubrzo ću se vratiti. Eto, ne sjedim na snopu, već stojim da govedima bude lakše, objasni žena i potjera volove. Ova nosi u sebi klicu budalaštine, seljak će u sebi. Ako doista donese novac, onda moja žena može govoriti o sreći. Minuće je batine. Za malo vremena, eto žene trkom, donese novac, turi ga seljaku u džep i zahvali mu tisuću puta na ljubavi. Vrativši se kući, nađe svoga sina, koji se upravo vratio iz polja, te mu iz kakve je neočekivane stvari saznala, pa na doveza. Drago mi je što mi se eto pružila prilika da svome jadnom mužu što god pošaljem, tko bi pomisliti mogao da će u nebu oskudjevati. Sin se nemalo začudi i nadušak reče materi. Ne dolaze ljudi svaki dan iz neba idem odmah da još nađem toga čovjeka. On će mi reći kako je gore i ima li tamo rada. Osedla konja i odjaše brže i bolje. I doista nađe seljaka gdje sjedi pod vrbom i upravo će da broji novce koje mu je žena dala. Niste li možda vidjeli čovjeka što je došao iz neba? Jesam, odgovori seljak, već se vraća. Eno, se popeo na ono brdo, odakle će mu biti nešto bliže možete ga stići ako brže odjašete za njim. Ah, uzdahne momak, umorio sam se vazdan radeći, a ovo me jahanje posve satrlo. Vi znate toga čovjeka. Budite dobri, pa uzjašte na moga konja i zamolite čovjeka da dođe ovamo. Evo, pomisli seljak, i to je neki što mu manjka u glavi. Na to će glasno. Zašto da vam ne učinim tu ljubav? i sjedne na konja te odjaše brzim kasom. Momak čekao do noći, no seljak se više ne vrati. Čovjek iz neba za je žurio, te nije mogao natrag, a seljak mu očito dao konja da ga preda mome ocu. Pomisli momak, ode kući te iz majice čitav događaj i još nadometni. Konja sam poslao ocu da ne mora vječno trčati tamo amo. Dobro si učinio, sinko. Pohvali ga mati. U tebe su još mlade noge, pa možeš i pješice. Kad je seljak stigao u kući, smjesti konja u staju pored krave. Odek ženi reče joj. Katice, imaš sreće. Našao sam ih dvoje koji su još veće lude od tebe. Za sad si izmakla batinama, ali drugom zgodom nećete mi mojići. Zapali Lulu, sjedne u naslonjač i završim. Dobra je to trgovina za dvije rđave krave, gizdava konja i k tomu punu kesu novaca. Kad bi glupost uvijek ovako donosila, mnogo bih je cijenio. Tako mišljaše seljak, ali tebi su glupaci za miliji.